Luciano Pavarotti, talijanski je tenor i jedan od najpoznatijih vokala u suvremenoj klasičnoj glazbi. Zaslužan je za približavanje klasične, prvenstveno operne glazbe svim ljudima, a između ostalog poznat je i po svom humanitarnom radu u sklopu brojnih akcija Ujedinjenih naroda. Rođen je 1935. godine u Modeni. Odrastao je u mnogočlanoj siromašnoj obitelji, a glazbeni talenat je naslijedio od oca Fernanda. Već kao dijete Pavarotti je slušao ploče tadašnjih opernih velikana koji su utjecali na njegov glazbeni rad. Kada je diplomirao, Pavarotti je krenuo ostvarivati karijeru nogometaša, no pod utjecajem majke ostavio se sporta i posvetio pedagoškom radu. Svoj pjevački derbi Pavarotti je ostvario 1961. godine u operi La Bohème, glumeći Rodolfa. 4 godine kasnije debitirao je i na američkim pozornicama te u slavnoj Milanskoj Scali. Prvi komercijalni uspjeh ostvario je 1972. godine u Donizetijevoj operi u Metropolitan operi u Njujorku, gdje je na bis izlazio čak 17 puta. Narednih godina nastupio je na svim značajnim manifestacijama klasične glazbe te je osvojio pozornice i publiku diljem svijeta. U rodnoj Modeni Pavarotti je redovito održavao koncerte pod nazivom Pavarotti i prijatelji, a u tom su mu se projektu zbog humanitarnog karaktera i velike medijske pozornosti pridružile brojne pop zvijezde današnjice kao što su Bono Vox, George Michael, Sting i mnogi drugi. U sklopu UN-ovih akcija nastupao je i u zaraćenim područjima u Bosni i Hercegovini, Gvatemali, Kosovu i Iraku. 1998. godine proglašen je UN-ovim ambasadorom mira, koristeći svoj status da podigne svijest oko tema kao što su AIDS, dječja prava i siromaštvo. Sakupio je jako mnogo novaca u humanitarne svrhe i tako zaradio UN-ovu Nansen medalju. 21. decembra 1997. godine u Mostaru je otvorio muzički centar Pavarotti. Pavarottijeva boja glasa, kao i jedinstvena umjetnička izvedba, godinama su tema proučavanja glazbenih teoretičara, koji su njegovu vokalnu tehniku u više navrata nazvali neponovljivom. Za svoj rad nagrađen s nekoliko desetaka nagrada diljem svijeta, a njegovi albumi već se 20 godina prodaju u zavidnim nakladama. Osim glazbom, omiljen u javnosti i među kolegama postao je zahvaljujući volji, strpljenju i profesionalizmu. S punim ga se zato pravom naziva jednim od najvećih umjetnika 20. i 21. stoljeća.